Najstariji rudnici na svijetu, oni u Južnoafričkoj Republici, prema nekim procjenama stari su i do 200.000 godina. Takva starina nameće zanimljiva pitanja. Tko je u davnini rudario i zašto mu je ruda trebala? No, ne trebamo ići niti toliko daleko u prošlost, niti toliko daleko u zemljopisnom smislu, da bismo se pozabavili drevnim rudarstvom. Iz povijesti je poznato da je Salona bila najvažnija sirovinska burza Rimskog carstva, a iz izvještaja istih povjesničara dobivamo informacije o rudnicima i kovnicama u Dalmaciji, Meziji, Makedoniji. Što je ostalo od njih? Možemo li danas uopće naći tragove drevnih rudnika, rudara, njihovih proizvoda, tehnologije ili civilizacija, ili im se posve zameo trag? Jesu li još živa narodna predanja? Što je ostalo od drevnog rudarstva, zapitao se i istraživač Domagoj Nikolić i sam krenuo u šetnju kroz stoljeća i tisućljeća naše prošlosti. I ovdje, na rubu znanosti. Dobro večer. Domagoj Nikolić s nama nije ni po prvi, ni po drugi, ni po treći put. Kad god je riječ o autentičnom istraživanju domaćih krajolika, a da se one naslanjuju na nekakve alternativne drevne priče i arheologiju, pravi sugovornik. Drugo se ne može za reći. Domagoj, drago mi da se opet vidimo. Današnja tema nas vodi dosta usko i dapače mnogo uže od nekih tema prije, u kojima smo obrađivali i megalite i vezu između piramida i tekstilnih tehnologija. Vodi nas tragom drevnog rudarstva. Koliko je rudarstvo na svijetu drevno? Zbog čega je uopće važno saznati da je rudarstvo po svijetu postojalo i što nam ono govori o povijesti civilizacije? Pa da, rudarstvo na svijetu je vrlo drevno. Najstariji rudnik na svijetu kojega priznaje znanost, to je u Svazilendu se nalazi, zove se Lion Cave. Južna Afrika, znači. U Južnoj Africi. Prema nekim drugim istraživanjima, koja se nazivaju pod kolektivnim imenom Adams Calendar, u Južnoj Africi, u Južnoafričkoj Republici i dijelu zemalja oko Južnoafričke Republike imamo čitav splet nevjerojatnih megalitskih građevina koje su povezane sa mrežom drevnih rudnika i postoje indicije da su ti rudnici stari preko 200.000 godina. Na našem području imamo rudnike koje su stari 40.000 godina neki. To je na području Blatnog jezera u današnjoj Mađarskoj, a na području Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Srbije imamo rudnike i Makedonije, imamo rudnike koji su stari 10.000 godina. Tako znamo recimo na području Južne Srbije zatopljenje bakra, konkretno što određuje negdje početak bakrenog doba, 7.000 godina staro, dakle 5.000 godina prije Krista, mi smo imali drevno rudarstvo i metalurgiju na Balkanu. Dobro, kada pričamo o rudarstvu, danas nam je jasno zbog čega ljudi kopaju duboke i duge tunele ispod zemlje. Rudarstvo je povezano uz industriju, plemenite rude, u krajnjoj liniji ugljen i slično. Postojanje rudnika zapravo samo po sebi bi znači podrazumijevalo tehnički razvijenu civilizaciju ili ne? Pa da, rudarstvo je u stvari visoko sofisticirana čovjekova djelatnost, jedna od najsloženijih operacija kojim se upravo čovjek može baviti. Ona podrazumijeva jednu visoku organizacijsku i kulturnu svijest naroda koji je tu živio, zato što je proizvodnja je zapravo i tehnologija, to je kultura par excellence. To je jedna ogromna količina znanja, organizacije koja je morala biti kapacitirana i usmjerena na takvu jednu sofisticiranu djelatnost koja se nije bavila time zato što ljudi nisu imali šta popodne raditi pa kopali tamo i topili. Nego ona je bila osnov određene ekonomije i osnov određene tehnologije. Sada. To je zanimljivo pitanje jer u našoj slici povijesti ne postoji ništa nalik tome što bi prije 200.000 godina ili 40.000 godina zahtijevalo postojanje rudnika ruda i na kraju krajeva čemu su te rude uopće silne služile. Tako je.
Pa u našoj povijesti ne postoji ni Daorson, ni Aserija, ni svi ti gradovi koji jednostavno postoje, samo oni nisu dio nekakve uvriježene priče o tome ko smo mi, tko je naš zapravo narod i čime se taj narod bavio i ti ljudi na ovim prostorima. To otprilike mi o tome ništa ne znamo i odbijamo da znamo. Ali evo, ako mi vidimo recimo da je u Varni, znači 4200 godina prije Krista, postojala jedna sofisticirana civilizacija koja je obrađivala i vadila to zlato, obrađivala ga, od njega izrađivala nevjerojatno sofisticirane predmete. Znači, to nešto znači. Osim toga, ako idemo još dalje u prošlost, jer inače imamo taj primjer da sve što dalje idemo u prošlost, u stvari su stvari složenije i sofisticiranije. Ako prihvatimo, što mislim da trebamo, da su postojale bosanske piramide, ako prihvatimo, što mislim da trebamo, da su to stvari, se radi o energetskim građevinama, i onda dolazimo da je za njihovu izgradnju i, da tako kažem današnjim rječnikom, puštanje u pogon, trebala nevjerojatna količina zlata i srebra koji je trebao od nekuda doći. A svi mi imamo, znači, u najneposrednijem okružju bosanskih piramida imamo drevne rudnike o kojima pišu i rimski izvori i predrimski izvori i mi imamo tu, znači, da se tu ekstrahirala ruda, zlatna ruda, željezna ruda, olovna ruda, da se tu srebro vadilo, zlato i tako dalje. O tome pišu i Plinije, i Strabon, i svi ti rimski povjesničari, zapisničari koji mi danas zovemo ih povjesničarima i tako dalje, ali mi nikako da pohvatamo sliku cjeline. I ja, budući da sam uključen u ta istraživanja koja se bave drevnim građevinama i piramidama i tako dalje, ja sam jednoga dana odlučio da napravim jedno istraživanje, da se vidi, dobro, šta je od toga ostalo, od tih narodnih predanja, od tih povjesničara, od tih starih zapisa, da vidimo na terenu šta zapravo se danas može naći. Pa osobno jedva čekam da jednog dana odlučite sve to staviti na papir, s obzirom da su knjige i internet prepuni velikih i neobičnih spomenika diljem svijeta. Međutim, iznenađujuće koliko takvih fascinantnih megalitskih mjesta ima i tu na nekoliko sati vožnje automobilom, recimo od mjesta gdje sad sjedimo. Ovo emisiju ćemo koncipirati kao jednu šetnju, vašu šetnju, dobro, kroz riječi i kroz slike, kroz tragove drevnog rudarstva, popraćenu slikama. Od kuda ste krenuli i što ste našli u mjestu Krševica? A onda ćemo vidjeti do kud vas je to na jug sve dovelo. Budući da sam ja dijelom upoznat s tom problematikom na području Hrvatske i Bosne i Hercegovine, odlučio sam otići, znači, tragom nekakvih bizantskih spisa. Bizantski povjesničar Kristobul iz 15. stoljeća navodi o tome da je u stvari Turke na Balkan dovela ogromna količina zlata i srebra koja je ogromnoga kvantiteta, ali i najfinije kvantiteta, da praktički rijeke tamo obiluju. I onda sam se ja uputio tim tragom da vidim što se danas tamo može naći. Osim toponima koji obiluju, dakle Kopaonik, mjesto gdje se kopa, Toplica, kod Kuršumlije, Toplički krag, tamo gdje se topi. I tu su i stvari prve te nemanjički manastiri se na tim područjima. Pa kasniji turski zapisi govore o tim ogromnim količinama rude koja se tamo vadila. I onda sam došao do toga mjesta koje se zove Krševica, mjesto Kale, to je općina Bujanovac, sam jug Srbije. Nedaleko od toga se nalazi planina Dukat, vrlo znakovita, rijeka Pčinja, u blizini teče i tom tokom Pčinje nalazimo mnogo ostataka drevnog rudarstva i megalitskih hramova, već ćemo na to doći. U relativnoj blizini toga mjesta nalazi se i danas rudnik Kriva Feja, koji i danas radi punom parom i vrlo je bogat. Ali na tome mjestu Krševica u stvari jedan objekat koji je u stvari nađen je jedan grad za koji se ne zna u stvari koji je. To je nekakav izgubljeni grad. Postoje indicije, postoje hipoteza da se radi o izgubljenom gradu Damastionu,
koji je u stvari bio rudnički grad Aleksandra Makedonskoga i njegovoga oca Filipa. I tu su zaista nađene tetradrahme njihove, srebrni novci, bakreni novci i tako dalje. Nađene su ogromne peći i nađena je ogromna kaptaža vode koja je izvanredne kvalitete. Radi se o jednome bačvastome svodu kojima se kaptira voda. U neposrednoj blizini se nalaze peći koje su najvjerojatnije služile za topljenje rude i tu su nađeni novci na kojima piše Damastion. Da li je to sada novac donešen od nekuda, pa je tu slučajno nekome ispao deponiran, ili se radi da je to zapravo bio Damastion, mi to ne znamo, ali nitko danas zapravo ne zna gdje je taj Damastion. Ali eto, na tome području se nalazi jedan od drevnih centara rudarstva i metalurgije koji danas svako može doći. Trenutno su radovi i dalje traju, normalno, novac je uvijek problem i tako dalje, ali evo, postoji i može se vidjeti. Dobro, sljedeće mjesto je Vražji kamen. Ako zamislimo pakao kao mjesto velike vatre, može biti nalik pomalo i topionici, pa možda ima i to neke veze. Vražji kamen nas zapravo vodi do neobičnih geoloških struktura. Jest. A Vražji kamen se nalazi i dalje na cesti prema gradiću koji se zove Gradište i pod planinom Dukat i u neposrednoj blizini toga grada nalazi se jedan ogroman kamen, praktički monolit nepojmljivih razmjera, na vrhu kojega je jedna crkvica, ali taj kamen narod zove Vražji kamen zato što je jednostavno izgleda kao da je nekoga rukom tamo obradio. Ističe se u okolnome krajoliku i na sunčanom danu on sav svjetluca zapravo i tamo čovjek rukom može kupiti kamenja i najnevjerojatnijih boja i najnevjerojatnijih struktura i tako dalje. To je jedan, prema narodnome predanju postoje, znači da su tu bili ogromni rudnici i ne samo narodne, nego i povijesni izvori, znači da su na tome. Danas je do njih vrlo teško doći, dijelom njih je izgubljeno, pa nisam nija imao vremena, ali taj, recimo, Vražji kamen mene je jako zainteresirao kao jedna geološka struktura, vrlo zanimljiva, koja jednostavno daje jedan uvid u to šta se zapravo sve tu svuda krije. Dobro, u šetnji kroz tragove drevnog rudarstva niste uvijek nailazili na rudnike, recimo Staro Nagoričino. Staro Nagoričino, to je dalje niže, znači tokom rijeke Pčinje, već se dođe u Makedoniju. To je jedan, u stvari, manastir koji je napravio kralj Milutin. Kasnije je za vrijeme Stefana Dečanskoga tu bila Velbuška bitka, tu je kasnije pokopan bugarski car nakon nje koji je u njoj poginuo i tako dalje. Ono što je važno da se vidi u toj crkvi, ta crkva odaje jednu veliku vještinu gradnje. Ona je u stvari napravljena na temeljima nečega vrlo, vrlo drevnoga. Ona je oslikana bizantskom plavom bojom. Freske su nevjerojatne kvalitete. Danas je to možda jedno od najsiromašnijih mjesta u Makedoniji. A ta boja kojom je oslikana ta crkva je bila kilo te boje, toga pigmenta je koštalo kao kilo zlata. To je znači odnos bio bogatstva i kvalitete toga doba. Danas je i to zaboravljeno i praktički tamo nema nikakvoga NATO, vrlo maloga nadzora. Ono što je vrlo zanimljivo, u neposrednoj blizini toga mjesta, u istoj općini, nalazi se megalitski observatorij Kokina, o kojem smo već razgovarali. Dobro, u svakom slučaju vrijedi ga opet spomenuti s obzirom da ga je NASA uvrstila među 5 najstarijih svjetskih solarnih observatorija, datira negdje na nekih 11.000 godina. Kakav je dojam i što se zapravo tamo vidi kad čovjek šeće? Pa to je jedan vrlo, vrlo zanimljiv i vrlo drevni objekat. Ja sam imao tu sreću da sam upoznao Jovicu Stankovskog koji je ga i otkrio. I onda smo tako u razgovoru se dotakli. Danas na njemu više ne piše da je se radi o 11. tisućljeću, prije nove ere. Danas se govori o tome
da je to najmlađa datacija uzeta kao najvjerodostojnija, da se tu bude malo konzervativno. Znači da je tu 1800 godina prije nove ere, tu je bio observatorij. Sada, on je poprilično, moglo bi se reći, primitivan, zato što je, ali je ingeniozan, zato što je u stvari oblikovana prirodna struktura vrlo malim, pragmatičnim radom, da se naprave markeri koji obilježavaju te mijene sunca, mjeseca već kroz doba godine. Na neki način radi se o drevnome i kalendaru. Ja sam sa gospodinom Stankovskim dotakao se nekih tema. Ima indicija u stvari da se radi o 2 trona za promatranje neba. Ja sam to čak i nešto i bez njega primitivno odredio kompasom, pa mi se učinilo da je tako. Kasnije smo u razgovoru se složili da bi moglo se raditi o tome. Vrlo je zanimljivo budući da ispalo bi da ta 2 mjesta za promatranje imaju, točno se uklapa taj pomak u stvari otklon zemljine osi. Znači ispalo bi da je jedan mjesto za promatranje bilo prije ispada zemlje iz horizontalne ose, znači prije tilta, i onda nakon toga su isti markeri iskorištavani, znači napravljen je drugi tron da bi se utvrdilo gdje smo sada nekako u svemiru. To nas ipak vraća u kataklizmička vremena, oko 11 tisućljeća prije nove ere. To nas vraća u kataklizmička vremena koja su vjerojatno neko vrijeme bila vrlo nestabilna. Postoji prijepori o tome da li se uopće prije kataklizme vidjelo zvijezdano nebo i što je zapravo bilo sunce, koliko je to uopće bilo stabilno, da li su tu bile 2 katastrofe ili nisu. O tome se zaista da razgovarati, ali vrlo je zanimljivo da mi na jednome možda od najstarijih observatorija na svijetu nalazimo moguće dokaze za to. Dobro, tragajući za rudarstvom, koliko vidim, nalazili ste na svašta drugo, ne uvijek na drevne rudnike. Recimo, kamene lutke su doista neobičan prizor i ne baš jako poznat gdje se one nalaze i o čemu svjedoče. To je selo Kuklica u Makedoniji, opet nedaleko od Kokinoga, na cesti put Kratova. Nalazi se to jedno selo. Tu se nalaze drevne kukle. Na makedonskim kukle su lutke. Vrlo zanimljivo, kod nas se kugle praktički. Radi se o istoj riječi. To je jedna alegorija u stvari. To je u stvari nekakva Božja prirodna premudrost sama sebi napravila hram i onda vjerojatno ga čovjek uočio i naznačio u tom prostoru. Radi se o jednoj u stvari alegoriji u narodnom predanju pobijenih svatova. Zanimljivo je, ali tu alegoriju nalazimo svuda na Balkanu. Od Imotske krajine, nemam pojma, Zadarskoga zaleđa, Bihaća, Bijeljine, Srbije, Makedonije, uvijek imamo istu priču. Ona ukazuje u nekakvome arhetipu u stvari na ispad. Znači, bili su nekakvi svatovi, bila je nekakva harmonija, bila je svat, ženik, nevjesta, znači sunce, uvjetno rečeno, zemlja i ostali svatovi, i na jednom je nastao lom. I to je ta paradigma, došao neko, pobio svatove. Pa sada, ko je neprijatelj identificiran? Ovdje su pobili Turci, ovdje su pobili Latini, ovdje su pobili Grci, ovdje su pobili već ko je identificiran kao neprijatelj, ali uvijek imamo jednu te istu priču. Meni je bilo zanimljivo zato što te kamene kukle, znači lutke, odnosno kugle, imaju baš takav jedan raspored, vrlo zanimljiv, koji možda ukazuje na drevni raspored planeta, jer se tu možda može uočiti i nešto što danas ne postoji, tipa Lilith. Ali o tome treba razmišljati. Ali za nas ostaje jedno prekrasno svjedočanstvo, ako ničega, onda narodnog genija, koji je to uočio i naznačio u prostoru. I praktički tu imamo suradnju čovjeka i prirode, jedno potpuno srastanje, jedan uvid i predanje koje u stvari nam ostavlja svjedočanstvo o tome što se zapravo desilo. Na nama je da to protumačimo današnjim rječnikom. Spomenuli ste mjesto Kratovo, koje zovu gradom alkemije, zlata, rudarstva. Što tamo ima, čime zaslužuje sve te epitete? Kratovo je čudo na čudima. Ja sam tamo upoznao između ostaloga i svoje drage prijatelje koji imaju centar za istraživanje
kamena i kamene umjetnosti. Rade se o Stevčetu Donevu i njegovoj porodici, Jakimu i Valentini. Oni su u stvari na neki način utjelovljuju današnje Kratovo. Kratovo je u stvari prema predanju najstariji grad na Balkanu. Ona se nalazi na dnu jednog vulkanskog kratera i praktički se nalazi na jednoj mreži tunela koji su uklesani u vulkanskoj stijeni. To je nevjerojatno. Znači, ispod jednog toga grada nalazi se mreža vrlo, vrlo gusta, mreža tunela koji svi su isklesani u stijenama, vulkansko, praktički u jednoj stijeni, to je ogromnoj stjenčugi na kojoj pribiva taj grad, koja je jako, jako tvrda. Sve je to drenirano, obilježeno. I ono što je možda najzanimljivije meni bilo vidjeti od toga čuda, kad sam unutra vidio da su ti tuneli zatrpavani na isti način, postoji slika koju ćemo sada vidjeti, na način na koji su zatrpavani tuneli bosanskih piramida. Znači, rastresiti materijal koji je obziran kamenim suhozidima, sve puno do vrha. Ko je to kada sanirao te tunele i zašto uopće mi to ne znamo. Taj grad, recimo, znameniti po tome, tu su bile kovnice od makedonskih kraljeva i careva, od Aleksandra i tako dalje, Dioklecijanove u obližnjem selu Filipovce. Mi danas, može seljaci obrađujući zemlju u njivama, rutinski nalaze i dalje. I tu postoji slika, znači vrlo lijepe novčiće sa likom rimskih careva, između ostaloga cara Dioklecijana. To je grad tornjeva. Toranj je uvijek simbol zlata. I zna se da su unutra boravili ljudi koji su se bavili, kontrolirali, znači, industriju zlata u drevnome Kratovu i oni su se branili živeći u tim tornjevima od razno raznih lopova i svega onoga koji vrebaju na to. Znači, tu imamo, vrlo je zanimljivo i to da su te kule poredane na jednoj liniji, određeni broj kula u Kratovu je poredan na određenoj liniji, a to je linija istoka, znači linija, da kažem, ekvinocija, uskrsnuća. To je nulta točka, znači to je stabilna točka, to je opet simbol zlata. I ne samo da se one nalaze na istoj liniji, nego sve su te kule, njihovi vrhovi su točno, bez obzira na kojoj koti se oni nalaze, vrhovi su svi potpuno usklađeni. Znači, to je metafizička poruka. To je grad u kojemu imate ogromnu količinu kugli, tih kamenih kugli, koje stvarno na Balkanu imamo praktički svuda, ali nigdje toliko. Pa ima oni vire iz zidova negdje. Znači, još nisu oslobođene, još nisu izvađene. To je grad mostova i sve u svemu ja sam rekao, pa ja sam došao tamo na 3 dana, trebao sam ostati 3 godine. Znači, ja sam dobio jedan vrlo brzi uvid da bi shvatio da se radi o nečemu o čemu mi praktički ne znamo ništa. Pa do toga da tamo imamo recimo jedan mineral koji se zove sileks, koji se jako, jako teško obrađuje. A mi imamo negdje iz drevnosti, postoji slika, također imamo potpuno obrađene, znači kao laserom da su obrađivani, nešto što nas danas podsjeća na čupove. Ko je to radio? Kada? Kojom tehnologijom? Koliki su slojevi civilizacija tamo? To je danas praktički nepojmljivo. Šetnja dalje vodila do još jednog slabo poznatog mjesta, barem meni. Cocev kamen. Možda kamen već sama po sebi ukazuje. Cocev kamen je jedan vrlo zanimljiv lokalitet. On se nalazi nekih 25 km od Kratova. To je u stvari drevni observatorij. To je utvrđeno već. To je jedna vulkanska stijena, ogromna, koja je praktički rukom obrađena. Mi tu imamo, osim tih kozmičkih markera koji opisuju već kretanja sunca i mjeseca na nebu, mi tamo imamo, znači, uklesana u vulkanskoj stijeni prijestolja za promatranje tih pojava na nebu. Zatim imamo, na najnevjerojatnijem mjestu imamo bazen sa vodom koji nikad ne presušuje, na nekakvoj koti u toj vulkanskoj stijeni, na jednom gore
izvire voda. Pa imamo splet stepenica, pa razne nekakve skulpture, praktički kamene, za koje mi ni ne znamo što bi one značile. I što je vrlo zanimljivo, znači osim tih megalitskih ostataka što tu imamo u jednoj vulkanskoj stijeni koja je vrlo teška za obrađivanje, mi imamo na jednome mjestu sa južne strane, čini mi se jugozapadne, imamo nešto što je oslikano rukom. Vjerojatno radi se o figuricama koje podsjećaju na čovjeka u jednom stanju koje se inače u metafizici naziva orante, u stvari kao čovjek u ovakvoj bazi. To je oslikano hematitskom bojom. Laboratorij jedan iz Francuske je utvrdio da to nije mlađe od 7000 godina. Znači, eto dokaza i drevnog rudarstva. Netko je tu vadio u blizini hematitsku rudu iz koje je dobivao hematitski pigment koji je koristio za oslikavanje takvoga jednoga mjesta. Ja sam imao sreću potpuno spontano, slučajno, kada sam došao na taj lokalitet, u njegovom podnožju je bio baš Jovica Stankovski. Upravo je trajala jedno kratko istraživanje, jedna sonda je otvorena da se vide u blizini kakvih sve ostataka ima. I tu smo podijelili razna iskustva i tako. I to je bilo jedno vrlo lijepo iskustvo da se jednog takvog znamenitog arheologa nađe in situ na mjestu na kojem se u stvari najbolje može dobiti uvid u njegov rad. Mjesto koje se zove Sveti Nikole na neki način povezuje cijelu ovu šetnju. Da. S obzirom da obrađeno kamenja ni ovdje nedostajalo. Ja bi se samo nadovezao na ovo. Taj Cocev kamen u blizini, Cocev inače to je zanimljivo. Cocev znači patuljak. Znači tu govorimo o nekim malim ljudima. Nemamo samo divove. Imamo neke male ljude. Kao onaj iza trušćanske mitologije, neki čovjek mali koji je izašao iz zemlje pa njima predao znanje. Takvu sličnu priču imamo i kod Cocevog kamena. U neposrednoj blizini njegovoj imamo i golemo gradište. To je druga verzija iste priče. To je 20 minuta hoda, možda su oni razdvojeni. Imamo praktički grad koji je uklesan u vulkanskoj stijeni sa stepenicama, sobama, kamenim kaučima. Na vrhu toga grada, možda to 150 metara iznad doline, nalazi se bunar pun vode, četvrtastog oblika koji je isklesan u vulkanskoj stijeni. Mi nemamo pojma odakle tamo dolazi voda, ko je to gradio i zašto. Neke opet kamene skulpture ne možemo niti objasniti. Preko puta njega nalazi se prirodna svinga. Neki tvrde da je to prasvinga. To je vrlo zanimljivo. Karl Munk nedavno kaže da on zna da na području negdje bivše Jugoslavije postoji kamena svinga koju su oni jednom istraživali putem nekakvih satelita i tako dalje i da ispod postoji i nekakva mreža tunela. To je najvjerojatnije taj lokalitet i sve u okviru njega tu, znači, a vrlo zanimljivo, to mjesto gdje se sve to nalazi se zove Šopsko rudare. Znači, ponovo još jedan trag drevnoga rudarstva. I to je nedaleko od grada koji se zove Sveti Nikole u Makedoniji. Mogli bismo dalje spomenuti još neka neobična mjesta, recimo Ovčje pole, Đavolski zid, tako. Geoglif, što se tamo otkrili. Naime, ovdje se već dotičemo i megalitskih zidova i to mora se reći vrlo neobičnih zidova za koje doista nije sigurno da li su samo tako građeni ili način na koji su spajani ili ispucali, čak malo nadmašuje njihove parnjake na drugim mjestima, koliko se bar može zaključiti iz ovih slika. To se mjesto nalazi u blizini Svetog Nikole na lokalitetu koji se zove Ovčje pole. To je mjesto narod zove Đavolski zid. Vrlo je zanimljivo. To je možda najveća pustara koja postoji u Europi. To je, ja mislim, 800 kvadratnih kilometara na kojima nitko ne živi. Do toga mjesta Đavolski zid rijetko ko i dolazi zbog toga što se najbliže njemu može prići autom, dakle treba 3-4 sata hoda. Znači da se do tamo uopće dođe i treba se u toj pustori uopće bez puću, tamo nema puta, uopće orijentira da se do tamo dođe. Ja sam imao to zadovoljstvo i čast i tako proviđenje Božje da me
poslao na put arheologu Goranu Danevu, lokalnome, tako da sam bio u njegovome društvu i jednom lokalnom istraživaču, Nikolom Ristevskim, i mi smo zajedno tamo došli na taj đavolski zid. Đavolski zid prema predanju sagradili su đavoli tokom jedne noći, odnosno đavo 1, koji je odlučio da tu kaptira rijeku i da potopi polje. Međutim, kukuriknuo je pijetao prije vremena, probudio Boga i Bog je srušio taj zid. To je narodno predanje. Znači, usred ničega postoji fragment jednoga zida koji ukoliko, a ja mislim da jest, da je megalitski, da je građen, da je umjetna građevina, je vjerojatno jedan od najstarijih megalitskih građevina na svijetu. To ko se bavi megalitima zna da što idemo dalje u prošlost, kamenja su sve veća i veća, a tehnika gradnje sve nevjerojatnija i nevjerojatnija. U ovome slučaju on se prije raspe i saspe se kamen nego što zid padne. To je vrlo zanimljivo. Ukoliko se radi o takvoj građevini, stijenje poligonalno je preko 20 tona. To je nešto i nalazi se u sred ničega. Ko je to gradio? Zašto? To je jedan veliki misterij. U blizini toga grada, Sveti Nikole, nalazi se i famozno mjesto Bila Zora. To je konačno negdje tamo u 2. stoljeću prije Krista su ga razorili Rimljani, ali radi se o jednome središtu drevnog rudarstva, koji je bio strateški važan grad za makedonske kraljeve i cara Aleksandra Makedonskog. I na tome mjestu imamo istu organizaciju mjesta kao u Krševici, na vrhu Akropola, dole kaptirana voda, okolo nekakve peći i tako dalje. Izvanredna kvaliteta megalitske gradnje, vrlo precizna obrada koja svjedoči o jednoj vještini i velikoj koncentraciji znanja, vjerojatno i stanovništva na tom mjestu. Nedaleko ponovo od toga mjesta imamo taj famozni geoglif. Geoglif je u stvari... Koliko je on velik u stvari? Pa meni je teško procijeniti. Mislim da se radi o barem 80 metara, da je možda i više, možda i 100. To je vještačka građevina, znači moj prijatelj, arheolog lokalni, Goran Danev, kaže da je u uzorcima tla nema uopće dileme da je to tlo odnekle donešeno. Najvjerojatnije sa lokaliteta Bila Zora, već prema strukturi tla i tako dalje. Ono ne odgovara okolnim mjestima. Taj geoglif je, njegova os je orijentirana pravo na sjever. On svojim oblikom upućuje na os i sazvježđe Kasiopeje. Ali zanimljivo je da je u makedonskom alfabetu to označava slovo dze. A slovo dze u stvari je vrhovnoga boga sunca ili Zeusa, ze, odnosno Makedonci danas kada kažu, žele smiriti dijete u tom ekranu da kažu dze, a to je u stvari, smatra se da to ono stimulira šestu čakru ovdje. Znači to je Božja čakra, sve vida, svetovida, jel? I tako dalje. To mjesto se zove Kanda. Ka je u stvari drevno makedonsko božanstvo, Gornje Makedonije, ima neke veze sa zmajevima, da sad ne idemo, ali sve nekako upućuje, sva ta simbolika na to da bi se moglo raditi o grobnici, o tumulu u kojoj je pokopana nekakva vrlo važna osoba. I što je vrlo zanimljivo, točno na sjeveru od njega nalazi se, kad povučemo tu liniju, nekoliko 10 kilometara, dolazimo do Kokina, a na jug točno na rudnik Aštar. Taj rudnik Aštar je vrlo zanimljiv, u njemu je vađena ruda lorenit. A taj lorenit, njime su u stvari, od njega su bila napravljena sunca na štitovima Aleksandrove vojske. Aleksandrova vojska se borila uvijek nasuprot suncu. Doktrina uvijek bila ista, napadni da ti je sunce iza leđa. Oni su se borili obrnuto. Zašto? Zato što je taj lorenit bio vrsta prirodnog lasera. On je toliko jako zrcalio sunce da bi on praktički oslijepio protivničku vojsku i oni bi ih jednostavno sasjekli. To je to makedonsko sunce koje mi nalazimo i na zastavama danas i na svim makedonskim tim ornamentima. Eto, to su neke zanimljivosti koje se tiču drevnog rudarstva. Tu u okolini Svetog Nikole, tamo ću se vraćati i sa zadovoljstvom.
i dalje istraživati u suradnji sa tim svojim kolegama i prijateljima, ali tamo isto čovjek može jednostavno na tome mjestu provesti jako mnogo vremena, a da polako ulazi u stvari u rezonanciju, sa tim drevnim događajima i da polako slaže taj mozaik. Da, zanimljivo je kako ovakvi geoglifi zapravo u svjetskim okvirima i nisu toliko poznati kao neki drugi svjetski geoglifi koje se može naći na razglednicama, u knjigama, turističkim i slično. Međutim, nema nikakvog razloga s obzirom da ovakva nebeska strelica svakako zaslužuje i malo više od recimo fotografije sa Google Eartha. No vidim na kraju šetnje došli ste i do prilepa i do naravno još nevjerojatnih kamenih skulptura. Yes. Što sad one predstavljaju i jesu li one prirodne ili je to umjetne ili je nekakva nevjerojatna igra prirode kumovala njihovom nastanku? Pa to mjesto Markovi kuli, ja sam bio i ranije, ali priznajem, ono je toliko veliko da ih ja ranije jednostavno nisam uočio, nisam nišao sa takvim mjestima. Otišao sam tamo do manastira Sveti Mihajlo, popeo se gore tamo gdje je kula Kraljevića Marka i mislio sam u to doba, to je to, idemo dalje. Ovaj put sam, baš smo ja i Goran, Dane, otišli zajedno. Mene je to mjesto, inače sam ja o njemu dosta razmišljao i kasnije u nekakvim sjećanjima sam pa šta sam ja zapravo tamo vidio, šta je to tamo i već duže vrijeme sam se želio tamo vratiti. U emisiji koja je se ticala megalita Dalmacije, spomenuli smo jednu geomancijsku liniju, znači da su Aserija, Varvarija, Daorson, Medun kraj Podgorice i Markovi kuli, oni se nalaze na istoj liniji. I to je ta linija Oriona, odnosno izlaska sunca za Božić. I ja sam smatrao po svemu, tamo mora nešto biti, hajde tamo još jednom odemo. I tako, otišao sam u društvu tog prijatelja arheologa. Kad smo mi tamo došli, tamo obiluje najnevjerojatnijim kamenim skulpturama. To je obrađeni granit. Granit je kamen izuzetne tvrdoće. Mi tamo imamo od nekakvih slonova, guštera, pa nekakvih kadi koje u stvari su u zraku, u kojima se pojavljuje voda. Ova godina je izuzetno sušna, ne samo kod nas, nego svugdje na ovim prostorima. Te su kade pune vode. I čak postoji pukotine kroz koje ta voda curi vani. Znači da se one i kontinuirano pune. Kuda? Kako se tamo uopće pojavljuje voda? Mi to ne znamo. Zatim nekakve ogromne kugle. Pa pećine u kojima su stvari, to su obrađene pećine u vidu soba. I dole pri dnu možda najnevjerojatniji. To je jedna figura jednoga ogromnoga guštera u kojemu se nalaze nekakvi kao slotovi od kompjutera. Neko misli da su to grobovi. Mi smo ih premjeravali, oni nemaju nekakvu naročitu orijentaciju. Ako su to bili grobovi, taj narod je bio manji od nas, mnogo. Mi ne znamo što je... A zašto bi svaka rupa u zemlji bila nužno grob? Grob. Pa i oni se pojavljuju, znate, recimo i u nekim prostorijama. Imate neku sobu, recimo tako izgleda, ima i kauč, recimo tamo gdje se može sjest kameni, i tako i sad je dole grob. Sad, jer su oni pokopavali ljude tamo gdje su živjeli, teško. Ne znam, to nije zabilježeno u narodnim predanjima nigdje. Dapače, ilirsko-slavensko stanovništvo ovdje i Fortis piše da su oni bili jako osjetljivi na takve stvari. Oni su se uvijek pokapali na nekakvim svetim mjestima i tako dalje. Da li je sada se radi o nekakvim grobnicama? Ne radi. Moguće da se radi. Mi o tome ne znamo ništa. Ja sam baš, kaže meni Goran, pa Bože sveti, kako ja za ovo ne znam? Kako se o ovome ne piše? Kako mi sada govorimo sada tu o nekakvom srednjemu vijeku? Ok, Kraljević Marko, sve je to važno. Niko to ne, ali ovo je mnogo monumentalnije, mnogo misterioznije, mnogo kolosalnije. Čak ima i priča o tome, to mi je baš on posvjedočio, da ispod manastira, da postoji isto tako mreža tunela. Koliko ona dugačka? Mi ih ovaj put nismo imali priliku vidjeti, ali tražit ćemo načina da vidimo. U manastirskoj publikaciji piše da se ispod nalaze oslikane pećine, koje isto, ne znam, oni su u vidu nekakvih podzemnih crkava. Koliko daleko idu ti tuneli, šta je zapravo tu, mi ne znamo. Ali znači, ti Markovi kuli, to je jedna ogromna granitna stjenčuga u vidu planine, koja je praktički sva na mnogo mjesta oblikovana i posvećena
ljudskim radom. Kada, u koju svrhu, kako, mi to ne znamo. Da što mora stajati u mentalnom sklopu da bi čovjek stvarao ovakve neobične strukture, paralelne prostorije? Baš je pravi izraz možda slot, da se koristimo kompjuterskim računalnim jezikom. I evo, tu sad negdje pred kraj opet dolazimo do mjesta koje je imalo toliko zlata da se očito opravdano sumnjiči da je bio jedan centar rudarstva. Dakle, manastir Resava. Resava jeste. Tu je negdje šetnja završila, je li tako? Pa evo, ja sam samo to izdvojio za kraj našega razgovora, nekako putem prema nazad, usput se tuda prođe, ja sam svratio između ostaloga i u manastir Manasiju, odnosno Resavu. To je u stvari zadnji srpski vladar Lazarević je tu i pokopan i to je njegova zadužbina. Ono što je zanimljivo, on je gorio, spaljiva nekoliko puta i tako dalje, sada se vidi samo jedan dio njegovoga sjaja. Još se na freskama mogu vidjeti zlatni tragovi. Kažu da su Turci samo 7 tovara zlata sastrugali sa zidova freski. Tovar je negdje 80 kilograma, nešto više. Znači, otprilike 7 puta 8, 560 do 600 kilograma zlata je samo odnešeno sa freski. A isto tako prema manastirskim zapisima i znanju, oni su ukupno iz riznice i ostaloga odnijeli 80 tovara zlata. To su nezamislive količine. To su nezamislive količine. I kada vi vidite monumentalnost toga mjesta, citadele, zidine, da ne kažemo da su tu bile, da je to bio centar i pismenosti, zgrade u kojima su tu živjeli, monumentalno same crkve, onda vi govorite o jednoj uzvišenoj kulturi i jednome iznimnom bogatstvu, koje očito nije umjelo iz raznih povijesnih razloga napraviti dovoljno društvene stabilnosti da bi se oduprlo možda primitivnijem, ali silnijem i nadmoćnijem osvajaču. I tako je to jednostavno nestalo, kao i mnoge stvari sa ovih prostora i mi se non stop nekako zaboravljamo i dižemo ponovo iz pepela, ali mi na kraju moramo shvatiti tko smo i kolika je tu baština i kolika je u stvari vrijednost ovoga prostora i bogatstvo na kojem mi živimo. I da li tu postoje neke analogije i sa današnjim događanjima? Zašto smo mi toliko bitni? Zašto uvijek netko hoće da ovdje dođe i privatizira nekakve resurse i zbog čega bi mi morali biti uvjereni da ovdje ništa nema, da ovdje je jedno potpuno bezvrijedno mjesto i da je svuda praktički u Europi, na čitavom Mediteranu, kontinuirana cvala i cvate kultura, eto samo kod nas nikad ništa, kako ide ona pisma, u Vrgorcu nigdje ništa, samo jedna suva trešnja. Tako je kod nas ovdje. Mislim da ste na početku emisije možda ispomenuli da su svi povijesni osvajači narodi ovdje dolazili i zapisivali čak kako su to krajevi bogati, između ostalog rudama. Tako i to je bio jedan od interesa svih tih silnih i sa sjevera, i s juga, i sa istoga. Pa Fortis, njegova je u stvari putovanje Viaggio di Dalmacija, ta njegova čuvena knjiga Put po Dalmaciji, ona je u stvari jedna geološka studija. I manjim dijelom antropološka, naravno, kad već tu žive neki domorodci, kako da mi njima doskočimo i tako dalje. Ali ono što je bitno je da je Venecija, naravno, pozivajući se na bunkerirane izvore, i tako i oni tekako su imali, oni su nakon toga Novissimo Acquista, kada su uzeli jedan dio teritorija Balkana, odnosno to je ova moderna Dalmacija o kojoj mi pričamo u današnjim nekakvim granicama, oni je rekli, hajde mi tamo imamo da vidimo šta je od toga ostalo, šta bi se to moglo eksploatirati, jer upravo on to u posveti engleskim lordovima i mletačkim senatorima koji ga tamo šalju i financiraju njegov put, on upravo to kaže. Kako da mi možemo te resurse koristiti na našu dobrobit i na dobrobit naše države. Ja samo pitam, a gdje smo tu mi? Pa dobro, veli će se naći i koja stotinka nakon 9 crkvi, 10 feudalcu, 9 stranom kolonizatoru i slično. U svakom slučaju, Domagoje, nadam se da ćete nastaviti dalje ove šetnje po krajevima koji su u stvari toliko blizu i praktički odmah lijevo ili desno do one ceste kojim se automobili
cijelo vrijeme voze, vidimo koliko ima tu čuda. Naravno da smo već radili emisije koje su se ticale i sličnih građevina u samom području Dalmacije, Hrvatske i tako, pa i onih koje idu preko Jadranskog mora do Italije i drugdje. Naravno na tom kontinentu, na tom dijelu tla se obično pripisuju Rimljanima, mada očigledno je da također nas vode u tu čarobnu i nekako megalitima obilježenu prošlost. Do neke sljedeće prilike, doviđenja. Hvala vama na pažnji. U samo jednom dijelu tog kratkog putovanja našlo se dakle mnogo tragova drevnog rudarstva. Nije očito reći tek o pukom geografskom položaju, već i nekom rudnom bogatstvu, a prije svega o zaboravljenoj povijesti koju nam pričaju drevni povjesničari od Maura Urbinija, Dukljanina pa sve do Domagoja Nikolića. Laku noć.